Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedan standardni i redoviti podcast Sport Klub Televizije. Velika mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti prije svega mog današnjeg sugovornika i gosta, čovjeka koji je proslavljeni hrvatski vaterpolist, čovjeka koji je osvojio zapravo nebrojeno što s klubovima, što s dvije reprezentacije medalja na olimpijskim igrama, svjetskim prvenstvima, europskim natjecanjima itd. itd. Dubravko Šimenc, Dubravko, poštovanje i dobrodošli. Lijepi pozdrav svima, poglavito vašim gledateljima. Ja sam jedan od tih gledatelja. Često gledam Sport klub. To da. Je nešto što svako od nas sportaša ima u sebi, samo ono, vidiš, tu je daljinski i odmah se traži gdje ima nekog sporta, poglavito u današnje doba. Da, svi koji na neki način imamo tu ljubav prema sportu, uvijek ćemo pogledati što na televiziji ima od takvog sadržaja. Vaterpola također, ako ste primijetili, ima u zadnje vrijeme na našem programu, doduše ne nažalost još uvijek hrvatskoga, ali nadamo se da će i toga uskoro biti nešto više nego što je. Pa dobro, sport je inače, sport je globalna stvar. Sport je najjači mediji, sport je najskuplja zabava što postoji, sport, pogotovo u današnje doba, nema granica. Nema granica ni u jednom sportu i današnja ta moderna tehnologija omogućava svima nama da pratimo sve kontinente, što je bilo naravno nekad nemoguće. Ti si puno, puno mlađi od mene, ali ja sam još imao one antene stare, znaš, ja sam narihtavao, živio sam u Neboderu, one stare antene na televizoru da mogu loviti slovensku televiziju, su oni jedini radili prijenos utrka svjetskog kupa, a tada je bio Bojan Križaj, Rok Petrović i ostale legende tadašnjeg doba, da ne govorimo o Stenmarku, velike face, ja sam bježao iz škole da idem to gledat i ono tražio, jel? A danas naravno na mobitelima postoje sve moguće aplikacije i gledamo sve živo i ono što znamo i što ne znamo. Da, evo, baš ste spomenuli neke od snježnih zapravo legendi, odnosno legendi snježnih sportova. Evo i Zagreb nam se sinoć i jučer tijekom dana zapravo zabijelio. Mogu vidjeti preko prozora ovdje naše redakcije zapravo kako to još uvijek izgleda, nije se otopilo. Je li ovo početak jedne idile kojom ćemo zaboraviti zapravo sve ovo loše što se događalo u 2020. koronavirus, potres u Zagrebu koji je vas potresao, rekao bih, još i više, i znam da ste bili jedan od glavnih i odgovornih za osnivanje i humanitarne akcije Prikupimo milijun dolara za zagrebačke bolnice, odnosno pogotovo bolnicu u Petrovoj. Vidio sam i vaš video oko toga, stvarno ste emotivno sve to skupa proživjeli. Pa dobro, doba je zime i općenito ovaj 12. mjesec je jedan od najljepših mjeseci svima nama. I ovo kad je neki dan zasnježilo, ja rekao, evo, imat ćemo konačno onaj bijeli Božić da možemo ono pustiti crvenu jabuku i zajedno doma sa najdražima malo se opustiti. Opet u sportskom smislu vrlo važno da se napada snijega da mogu dečki gore urediti utrku Snježnu kraljicu, da pripreme Sljeme za one utrke svjetskog kupa, nažalost ove godine bez gledatelja, a opet što je vrlo važno svima nama da ta slika sa te utrke ode u cijeli svijet. Mislim da je podatak, to znate i vi, da je ta utrka bila najgledanija prošle godine u svim stanicama svjetskog kupa. Prema tome, kažem, bijelo je, ja volim jako zimu, volim kada je hladno, volim to godišnje doba. Nažalost, nema više zima naše mladosti, a što se tiče kompletne ove 2020. godine, ona stvarno, trebamo je što prije završiti. Vi ste rekli u ovom malom uvodu, dakle, taj nesretnu koronu pa i taj potres, a meni osobno je jako emotivna ova godina bila, jer su puno, puno mojih dragih ljudi i prijatelja nažalost preminulo. Između ostalog, Tibor Benedek, jedan od najboljih vaterpolista svih vremena, Mađar, evo neki dan gospodin Egon Padovan, koji je stvarno uz Celestina Sardelića ostavio veliki trag u mom sportskom uspjehu, koji je bio vezan, možemo reći, za onu bivšu državu, ali nije bitno,
bol, svaki sportaš ima svoje odrastanje od neke 15. do ne znam koje godine. Baš su ti ljudi bili vrlo važni. Da ne govorim o čovjeku kojeg nisam znao, odnosno dva, to su Diego Armando Maradona i čuveni igrač Lakersa Kobe Bryant. Da ne nabrajamo naše umjetnike od Kiće Slabinca do Mustafe Nadarevića i tako. Sve ljudi kojima sam imao telefonske brojeve i ne bih previše maltretirao, ali recimo priliku da iskoristit ću kada sam radio za Borovo iz Vukovara, kad smo radili reklamu za tu firmu iz Vukovara, onda sam nazvao Špiru Guberinu, rekao je samo Dudo, di mora biti, di moram doći, kad trebam doći. I dali smo mu dva para cipela, snimio je tu jednu prekrasnu reklamu. Evo recimo, to su ti nekakve anegdote moje koje su vezane za ovaj zadnji dio života. A taj sami potres, što se tiče potresa, znate, kad volite prije svega svoju ulicu, svoj dio grada, svoj grad, svoju zemlju, pa bilo gdje da se dogodi ovako nešto, mene užasno ražalosti, jeli živimo svi u nekim prekrasnim sjećanjima koje smo odrasli, da li je to u moje doba bio Salun, Zvečka, Kavkaz ili neki Lapidari ili Crvena ili Jabuka ili ondašnji stadion Dinama ili Dom sportova što se tiče sporta, odlazak na koncerte i kad vidiš da se to sve urušava oko tebe, ko da se urušava jedan dio tebe. I najvažnije, zašto je mene emotivno, sam počeo taj onaj video na Facebook live raditi, kad sam čuo da Torcida se sprema i dolazi u Zagreb, pomoć gradu Zagrebu, to me jako, jako, jako emotivno pogodilo, jer upravo to je ono što ja želim, da mi svi zajedno živimo, svi za jednoga, jedan za sve, i da budemo na pomoći jedan drugome. I uopće nije problem izdvojiti, ako si pametan, ako imaš vremena i volje, par minuta, evo i za ovakav razgovor s tobom da podijelim neka svoja razmišljanja. Da, apsolutno se slažem. Sportski rivalitet i sportski antagonizam sjevera i juga postaje, uvijek će postojati. Što se tiče samog sportskog duha, to je i dobro došlo. Međutim, mislim da su Hrvati još jednom pokazali da kad je najpotrebnije, da su svi jedni uz druge, kao što su bili kao što su bili požari u Dalmaciji, pa su iz Zagreba dolazili i ostatka Hrvatske to sve gasiti, i tako su odgovorili Splićani na potres u Zagrebu. Sve to utjecalo je svakako i na vaterpolo kao sport. Evo, rekli ste, došla su i ova zimska vremena, sasvim sigurno nešto manje mogućnosti da se igra na otvorenom prije svega, iako je na otvorenom uvijek jedna atmosfera koja je sasvim sigurno, možemo reći, većeg gušta i većeg zadovoljstva. Hrvatska reprezentacija uskoro bi trebala tamo u siječnju, čini mi se, ili veljači krenuti u kvalifikacijski turnir za olimpijske igre u Tokiju. Mislim da, koliko sam vidio, broj reprezentacije, odnosno te reprezentacije, ne bi trebalo biti toliko problema, iako ima dosta tu uglednih ekipa, između ostalog i Crna Gora i Grčka je tu i Njemačka također. Međutim, tri su mjesta još otvorena. Može li Hrvatska doći do te pozicije? Pa, izbornik Ivica Tucak upravo ima najveći problem, a to je da od ljeta nije okupio reprezentaciju. Ono što je dobro što se reprezentacije tiče, da svi klubovi treniraju. Neki igraju, neki ne igraju. Neke zemlje su prekinula svoja prvenstva, neka se održavaju. U sportu je vrlo važno igrati utakmice. Jel? Nije moguće godinu dana trenirati bez bilo kakve utakmice i onda trebati igrati. To je inače najveći problem u ovim velikim bogatim zemljama, gdje nikako ne mogu dostići kvalitetu ovih nas malih. Tu prije svega mislim na Ameriku, gdje ne postoji nacionalna liga, Južna Amerika, ne znam, Kanada, Australija, pa čak i Kina, to su ogromne zemlje, bogate tradicijom sportskom, a i vaterpolskom, ali nikako da dostignu, jer nemaju tu kompeticiju, nemaju to natjecanje koje imamo mi u Europi. Kroz nacionalna prvenstva, nekakve regionalne lige, do ovih europskih kupova prvaka i tako dalje. I naravno, puno lakše organizirati te turnire, kao što je nedavno trebao biti održan turnir u Zagrebu, pa nažalost zbog COVID-a je otkazan. Kvaliteta hrvatske vaterpolo reprezentacije neupitna. Ono što me najviše onako veseli,
a to je da dobivamo, vraća se u reprezentaciju pod navodne znake Nikša Dobut, u nekakvu listu igrača koji konkuriraju za olimpijske igre. Znači, to nekako suparništvo i na treningu i na utakmicama uvijek dobro došlo da se iznjedri najbolji igrači i da se nekako stvarno pokuša napraviti najbolji rezultat. Sasvim sigurno svi mi u vaterpolu dajemo veliku podršku i izborniku i svim igračima. Igrači to znaju, osjećaju. I taj turnir je vrlo interesantan iz jednog razloga što će vjerojatno će biti odigran u tom takozvanom balonu, što danas govore svi. I šta se može desiti? Može se desiti eventualno da Hrvatska igra recimo sa, na primjer, Argentinom. Argentina je došla tamo više rekreativno, malo da vidi kakva je situacija u Europi. Netko je pozitivan, automatski sljedeću utakmicu, možda pola, ne znam sad, neki igrač Hrvatske ne mogu igrati. I šta se dešava? Dešava se to da se može dogoditi da zbog takvog bizarnog razloga Hrvatska uđe u probleme da se kvalificira za olimpijske igre. Prema tome, svi igrači to znaju, ne samo u Hrvatskoj, nego i svih ostalih reprezentacija. I nadamo se da će kako bi rekao, to sve proći u najboljem redu, ono kao što svi želimo da se Hrvatski vaterpolo nađe na olimpijskim igrama u Tokiju, koje će se, ja se nadam, i sad govore svi, sigurno održati. Da, odgođene su za godinu dana. Ono što je zanimljivo, istraživajući sve skupa prije početka ovog podcasta, odnosno ove emisije, vidio sam da je vaš tata Zlatko 1964. godine baš u Tokiju uspio doći do srebrne medalje, ako se ne varam. Biste li bili zadovoljni, evo sad govorimo zapravo o svim poteškoćama i uopće mogućnosti iz nekih bizarnih razloga uzrokovanih više vremenima u kojima živimo nego same kvalitete reprezentacije oko uopće toga da izborimo nastup na sljedećim olimpijskim igrama, iako vjerujem da smo svi podosta uvjereni ako maknemo sve te druge efekte i mogućnosti da će se Hrvatska tamo naći. Mogu li ponoviti jedan takav uspjeh, jer eto, gledajući prošlost uz Japan nas i uz Tokio vežu lijepa sjećanja? Pa da, prošle godine je japansko veleposlanstvo upravo napravilo jedan lijepi event u Muzeju Mimara, gdje je veleposlanica Japana i predsjednik gospodin Zlatko Mateša Hrvatskog olimpijskog odbora pozvao upravo te igrače koji su joj živi, gospodina Nonkovića iz Rijeke, mislim da je bio Stipanić iz mladosti, ali on živi danas u Crikvenici, Ozan Bonačić i moj tata, i bilo ih onako lijepo vidjeti, onako starčeke, sportaše koji su s toliko emocija pričali o tim vremenima, koliko godina je to prošlo. Jel? I vidio sam baš, prateći sve goste, da im je bilo drago. Evo, nakon toliko godina se, kažem, 26, odnosno 46 vraća ponovno, ne, 56 godina. 56 godina vraća olimpijske igre u Tokio i sigurno sam da će to Japan napraviti stvarno na vrhunskom nivou. Ako pitate sve reprezentativce Tucka, oni će vam onako, možemo reći politički reći, svaka medalja je uspjeh, jel? Ali poznavajući prije svega izbornika i ostale, oni će sigurno ciljati na onu najsjajniju medalju. I to je uvijek pravi put i cilj svakog sportaša koji se bavi sportom, da mu je želja uzeti zlatnu medalju. Da, evo, vi imate tu sreću i to znanje zapravo da ste uspjeli doći do olimpijskog zlata 1988. u Seulu. 96. ponovili ste ne identičan uspjeh, ali jako blizu, bili ste srebrni. Dva olimpijska finala. Kakav je to osjećaj? Znamo da je svakom sportašu, kad ga pitamo što mu je glavni cilj u životu, u većini sportova zapravo je nastup na olimpijskim igrama. A mnogi zamišljaju i ne mogu uopće doživjeti taj osjećaj sa uopće igranja u finalu, osvajanjem zlatne medalje. Kako je to bilo doživjeti?
Pa gledajte, ja sam se bavio sportom, vaterpolom, koji je definitivno uvijek bio stvarno perjanica što bivše zemlje, pa tako i u Hrvatskoj. Medalja, prva osvojena medalja je bila, ja ne znam, davne, ne znam koje, 38. u Melbourneu, čini mi se. Pa onda ta tatina medalja 64. srebro, pa 68. zlato, 72. U Minhenu se, mislim, nije uzela. Pa 76. isto, pa 80. se srebro uzelo, pa 84. zlato, 88. zlato. Dakle, bavio sam se sportom koji je, nije imao problema se za opće kvalificirat, ili je bio takav sustav natjecanja, ili si bio osvajač na evropskom prvenstvu ili na svjetskom prvenstvu ili u prve tri momčadi. I to je bio dovoljan razlog da budeš direktan učesnik olimpijskog turnira. Za razliku nekih drugih sportaša, pogotovo pojedinačnim sportima, gdje su kvalifikacije užasne. Jel? Recimo, podatak je nevjerovatan koliko je teško u odbojci doći na olimpijski turnir. To je nevjerovatno, jako, jako teško. To je nekoliko turnira. Da ne govorim o nekim drugim sportima, recimo kao što je tenis. Ili kao jedan problem koji se je pojavio kada je Hrvatska država svojim vrhunskim sportašima dodijelila doživotnu naknadu za sportsku izvrsnost, a to je da se tek 88. stolni tenis pojavio prvi put na olimpijskim igrama. Dakle, stolni tenis, sport koji je ono u Kini dobro jutro, jedan svima. Tako da, a tenis kao takav se je isto 88. prvi put tek pojavio na olimpijskim igrama, a po svoju povijest ima preko 100 godina. Jel? Tako da potpuno razumijem ove sportaše, pogotovo u ovim sportovima, recimo karate, jel? Gdje postoje kategorije, gdje postoje, ne možeš imati dva predstavnika, ne može biti samo jedan, te neke kvote koje su takve kakve jesu. Tako da svim sportašima koji još uvijek imaju mogućnost da se kvalificiraju za Tokio, želim stvarno iskreno puno, puno sreće, jer je to zaista, kada se baviš sportom, kad si sportaš, nešto najljepše što ti se može dogoditi. Je to na jednom mjestu 15 dana svi najbolji sportaši svijeta. Oko tebe, ja znam u moje doba, Sergej Bubka je sjedio do mene na doručku, ili ta isti, ne znam, Jan Železni je se vozio s tobom u autobusu, ili kada smo nosili one zastave svako svoje zemlje na otvaranju olimpijskih igara, onda smo imali neki sastanak onog, kada tebe je bio Roger Federer, koji je te godine nosio za Švicarsku, a ti si nosio za Hrvatsku. Jel? Prema tome, to je ono što sport čini najljepšim, da se upoznaješ sa ostalim sportašima iz ostalih disciplina, iz ostalih zemalja, i da ti to nekako ostane u najljepšem sjećanju. A uz to još kada osvojiš te medalje, onda je to nešto savršeno. Da, to je trebalo biti sljedeće pitanje. 2004. ako se ne varam, da, bili ste čovjek koji je nosio na otvaranju hrvatsku zastavu. I to je zapravo jedan specifičan također osjećaj. Nije poput zlatne medalje, ali svakako kad ste predvodnik cijele jedne serije sportaša koji su došli na najveću moguću sportsku smotru predstavljati svoju zemlju, to je sigurno neopisivo. Da. Pa ja sam rekao sam sebi da ću baš ono držati čvrsto u desnici, kao što naši sinjski alkari nose ono koplje, i upravo tako je bilo. Treme nije bilo do samog negdje 15 minuta prije izlaska na taj ogromni stadion, gdje si oko sebe u biti doživio da te ljudi gledaju kao neko savršenstvo, kao nekog doslovce onog grčkog junaka, jer to je u nekoj zapadnoj civilizaciji, općenito, ma svugdje, kad nosiš zastavu, kad si zastavnik svoje zemlje, to je nešto najveće priznanje. Jel? I upravo to je bilo. Jel? I onda kad smo onako izlazili iz onog hodnika na onu atletsku stazu, ono prekrasno zvučenje, pun stadion, i kaže representing Croatia, ono, nevjerovatno, nevjerovatno, nevjerovatan osjećaj, ponos i uz sportske sve uspjehe i golove i medalje, mislim da je to ipak ono number one. Da, najprestižniji. Da.
Moje pitanje koje je sljedeće zapravo vezano uz nešto što ste rekli u prethodnim odgovorima o samoj kvaliteti, odnosno konkurentnosti vaterpola kao sporta. Znamo da već praktički, evo barem od kad sam ja živ, to je puno manje nego pa i ljudi koji su zapravo i u trenerskim vodama sada već u vaterpola koji sam gledao kao maleni dječak i nekako kao što sam ljubitelj nekako manje više svih sportova, tako me i vaterpolo impresionirao na svoj neki način i moj rođak je 10 godina trenirao u Splitu. Zanima me što se mora postići da vaterpolo izađe iz nekakve granice, da svi razmišljaju da je to sport 5 ili 6 reprezentacija. Dakle, imamo Hrvatsku, Mađarsku, Srbiju, Italiju, Španjolsku i tu i tamo Crnu Goru koja je tamo prije nekoliko godina bila vrlo konkurentna, pa je prošle godine, ako se ne varam, baš nas pobijedila u utakmici za 3. mjesto. Iako smo mi u skupini bili bolji za gol, oni su bili bolji kad je bilo, ajmo to tako reći, potrebnije. Što napraviti? Što treba biti prvi cilj Svjetske vaterpolske organizacije kako bi se taj sport globalizirao, odnosno kako bi on postao nešto, ne možemo reći nalik nogometu, ali primjerice nalik košarci, odnosno rukometu, dakle nekim sportovima koji su malo ispod po toj popularnosti i praćenju? Pa gledajte, ja vrlo često u razgovoru sa nekim svojim prijateljima razgovaramo, ja kažem, vaterpolo se igra i u Engleskoj, i na Islandu, i u Švedskoj, i u Egiptu. Moj prijatelj Sergio Afrić iz Rijeke bio trener u Peru, na Novom Zelandu. Pa čak imamo neke igrače upravo iz Novog Zelanda koji su odlični igrači, igre u Mađarskoj lizi. Da ne govorim o Australiji, da ne govorim čak i u Egiptu. Međutim, sve je to nekako na jednoj nižoj kvaliteti. Ista stvar vam je problem recimo u hrvatskom ragbiju. Mi imamo ragbi u Hrvatskoj, ali nismo na nivou jednog Velsa, Engleske, Južnoafričke republike, Italije, Francuske, da ne govorimo o Australiji i Novom Zelandu. Ali postoji taj sport. Imamo mi i bejzbol u Zagrebu. Vidite sami kakve uspjehe doživljavamo i ostvarujemo recimo u jedrenju, nevjerovatno, u veslanju. To su vam sportovi u nekim zemljama Alpari, tom nogometu s kojeg se svi uspoređuju. Vaterpolo je sport bogatih, jer je za vaterpolo neophodno imati infrastrukturu, imati bazene. Mi to imamo, zemlje u okruženju imaju. Vrlo često ljudi koji odlaze, na primjer, u Austriju na skijanje, svako mjesto vam ima bazen. To je obično čak i u Rosfraju bazen, jer je lakše za održavanje i puno dugovječnije. Međutim, on je dimenzija koje nisu za vaterpolo, nego recimo 25. A za vaterpolo je potrebno minimalno 33. Da se napravi 33 metarski takav bazen, pa da se umjesto nekakvih ogledala, cvijeća ili ljudi kada da skijenju idu plivati, onda oni uživaju u tom bazenu, još je topla voda, da on postane sportski objekat i u tim malim sredinama bi možda netko počeo se igrati vaterpolo. Najbolji primjer vam je to u Hrvatskoj, u Vukovaru. Vukovar je dobio olimpijski bazen. Evo, već su se pojavili neki vrlo interesantni talenti. Mislim da je bazen 5 godina da je od kada je pušten u otvoren bazen. Da ne govorimo o jednom Sisku, Makarskoj, Zadru, Korčulani, KPK, djeca Korčule su prije 2 godine osvojili naslov pobjednika, mislim, u kadetima, pobjedili su u finalu Juga, bili su dočekani kao što Barcelona čeka svoju nogometnu momčad kad budu prvaci Europe na Korčuli. Hoću vam reći, treba prije svega znanja, ulaganja u trenere. Primjer ću vam reći, ulaganje u trenere. Njemački rukomet je bio ni blizu današnjeg dok nije Vlado Štencel postao glavni trener u Njemačkoj. Hrvoje Horvat, tada najbolji igrač svijeta i karijeru nastavio u Njemačkoj, promijenio je kompletnu priču njemačkog rukometa, ali nakon 50 godina gledajte gdje je njemački rukomet. Nije bio ovakva liga, njemačka Bundesliga, kao što je danas. Učinili su od toga upravo i hrvatski treneri i igrači. Puno njih sam ja i vjerojatno zaboravio spomenuti, osim ove dvojice. Prema tome,
gledanost, ovo što vi radite na sport klubu gdje dajete prijenose utakmica ili snimke, to je promocija i nekakva reklama za vaterpolo. I naravno, ono što mi svi koji smo vaterpolo bi htjeli da on bude interesantni, da bude prihvatljiviji, da bude interesantni ljudima, da se nekako promijene pravila, ali nikako ta neka pravila da se promijene, da bude pristupačniji svima. Vrlo često, ja ono kad sam bio sukomentator na nekim utakmicama, sam znao reći ne znam zašto je bilo sad isključenje ili ne znam zašto sada nije bilo isključenje, jer bi se uvijek bio kontradiktoran sa odlukom dva suca. Tako da ima kažem, zemalja koji ulažu puno. Tu sam recimo između ostalih i Japan, buduća zemlja koja ugošćuje sve olimpijske igre sljedeće godine. Kina. Kina jako ulaže recimo u ženski vaterpolo. Jako puno zemalja upravo ulaže u ženski vaterpolo. Nevjerojatno, ali je Nizozemke, recimo Talijanke kao takve, pa i Grkinje, Mađarice da ne govorim, su vrlo, vrlo kvalitetni. Taj ženski vaterpolo se već lagano približio muškom, naravno ne onom seniorskom, više onom nekom juniorskom, kao i što u svakom ženskom sportu. Prema tome, infrastruktura koju mi imamo i naravno mediji. Mediji koji su ti koji potiču da postoje i neki drugi sportovi, a ne samo nekakvi, kažem nekakvi, nogomet ili rukomet. Ja imam prijatelja iz Italije koji živi u Poljskoj, koje dijete sad trenira vaterpolo. Znači i u Poljskoj postoje vaterpolo. Jel? Kad ga pitam ko je trener, tamo neki Poljak. I sad naravno da u takvu sredinu, Poljska je bogata zemlja, dođe neki Hrvat pa krene nekakvi projekt, vjerujte mi, za par godina bi i taj klub već bio na jednom zavidnom nivou. Koje je vaše mišljenje oko globalizacije sporta vezano za Amerikance? Primjerice, oni su uspjeli svoj praktički nacionalni sport, američki nogomet, pretvoriti toliko gledanim u jednoj Hrvatskoj u kojoj postoje neki klubovi, znam da ima na Prečkom ili je bio, ne znam postoje li još uvijek. Kako su uspjeli to toliko popularizirati i prebaciti u Europu koja s tim nema praktički ili nije imala do nedavno nikakve ozbiljne veze. To pitam baš iz razloga što je... Vi radite prijenose, jel tako? Bilo, imamo prijenose, da. Imate komentatore koji, ja ne znam, oni su se školovali u Americi, vjerojatno. Ja to slušam i... Ne, da, čudesni su. Pohvala, čudesni su, pohvala njima. Tako da, jer Amerikanci imali su barem jedno vrijeme nevjerojatnu reprezentaciju, mislim da ih je predvodio Tony Azevedo. To je bila reprezentacija koja je mogla igrati protiv najjačih reprezentacija u vaterpolu, i protiv Hrvatske, i protiv Srbije, i veliki broj puta nije bilo niti malo jednostavno. Kad bi se dogodilo da oni to na neki način kod sebe populariziraju, kad bi se dogodilo da to steče neku popularnost na njihovom kontinentu, je li bi to bio znak da vaterpolo polako dosiže neke još ozbiljnije granice na svjetskoj razini? Vrlo često u razgovorima oko kako napraviti to da Amerika bude kvalitetna u vaterpolu, i na ovo vaše pitanje ću odgovoriti time da je upravo Jugoslavenska vaterpolo reprezentacija možda mogla promijeniti povijest vaterpola. 84. godine u Los Angelesu i 88. godine u Seulu, finale olimpijskog turnira, tada Jugoslavija Amerika, završava treća četvrtina 5-2 vodstvo Amerikanaca. Završava u LA-u nerješeno, Milivoj Bebić postiže zadnji zgoditak, Jugoslavija prvak, u produžecima u Seulu opet Jugoslavija pobjeđuje Ameriku. Da su tad umjesto mi zlato uzeli zlato Amerikanci, a Jugoslavija srebro, ko zna šta bi se dogodilo. Ali sami znate jedan podatak koji je nevjerovatan, da postoji jedan dan u godini u Americi, samo jedan dan, kada nemate nijedne utakmice u četiri sporta u Americi. Bejzbola, američkog nogometa, košarke i hokeja na ledu. To je dan državnosti. Independence Day je jedini dan kada u Americi nema live-a iz ova četiri sporta. Dakle,
Oni imaju samo ta četiri profesionalna sporta i profesionalna liga. Sve ostalo postoji, kao što je atletika, veslanje, pa čak i rukomet, i puno ostalih sporta, između ostalog i vaterpolo, jednostavno njihov sustav je takav da lige nema. Bilo je pokušaja, Ratko Rudić kad je bio izbornik u Americi je pokušavao napraviti nekakvu malu ligu, bilo samo da se nekako poveže, jer se vaterpolo u Americi uglavnom igra na zapadnoj obali u Kaliforniji, da se to malo proširi na cijelu zemlju, jer u cijeloj zemlji postoje bazeni, postoje fakulteti na kojima se igra vaterpolo, ali kažem nedovoljno. A razlika zašto je ženski vaterpolo u Americi bolji od muškog je opet ono što smo razgovarali malo prije. Sezona muškog vaterpolo u Americi traje 3 mjeseca, a ženskoga 8. Znači njihova sezona je 8 mjeseci ženskog vaterpola. I Amerikanke su vam najbolje na svijetu. Kad bi se muški, znači fakultetski sport približio, barem na 6 mjeseci već bi Amerika bila puno, puno, puno bolja, ili uvjeti su nevjerovatni. I naravno, to su obično djeca koja nakon plivanja kreću u vaterpola, a plivanje je osnovna vještina koja je važna za biti vrhunski vaterpolist. Da, jedan od ljudi, mislim da ste ga sad tijekom odgovora spomenuli, koji je definitivno imao možda i ponajveći utjecaj na širenje vaterpola u svijetu je Ratko Rudić. Sasvim sigurno možda i najbolji trener u povijesti vaterpola. Jedan od 4 najtrofejnija u svim momčadskim sportovima općenito, tako da ako je netko mogao to proširiti, mogao je on, i opet imamo tu sreću da imamo značajnog Hrvata u svijetu, kao što ste rekli, i za druge sportove u Njemačkoj i Hrvate za rukomet, koji su od njihove Bundeslige napravili zapravo englesku premier ligu što se nogometa tiče, otprilike ta razina usporedbe. Ja imam puno, puno primjera u mom klubu koji su završili, recimo, Mlade Miškulin je završio medicinu i vrhunski ortoped, Tomislav Paškulin je završio pravo, Perica Bukić je uspio završiti ekonomiju i sad da ne nabrajam sve ostale. I to je ono što se dešava u današnjem hrvatskom vaterpolu. Infrastruktura postoji, odlična infrastruktura. Riječki bazen je jedan od najljepših na svijetu. Makarska bazen novi, Šibenik novi bazen, KPK, da ne govorimo o Varaždinu, Sisku, Vukovaru, pa čak i Pula je dobila konačno bazen. Ali fali jednostavno novaca, fali da to bude pravi profesionalizam. Juk je klub koji je klub sa nevjerovatnom tradicijom i sa nevjerovatnom ljubavlju cijeloga grada prema tom sportu. I nije istina da je vaterpolo jedini sport u Dubrovniku. Ima i nogometa, ima i košarke, i odbojke, i džuda, da ne govorimo o nekim drugim sportovima. Međutim, jednostavno neka tradicija koja vuče iz godine u godinu i predsjednik kluba i svi ljudi oko kluba vuku da ta tradicija bude dalje vrhunska. Vrlo sličan je primjer Proreko. Vrlo slično. Rekao je jedno malo mjestašce, baš malo, malo, malo u odnosu na Dubrovnike Velegrad. Ali postoji ta neka ljubav koja je jednostavno, koja vuče za sebe tu kvalitetu. I kvalitetu trenera, i igrača, i ljudi oko kluba. Evo, to je nešto što te ljubavi koje je bila nekada, ne samo u drugim sportovima, danas nedostaje. Ti si nekad znao sve igrače Cibone. Ti si nekada imao predsjednika koji je bio 4 godine, 5, 8 godina predsjednik kluba. Danas se to sve mijenja. Treneri se mijenjaju prebrzo. Igrači se mijenjaju. Sve se dolazi do nekakvih promjena. Da jednostavno i mi koji volimo te sportove više ne znaš. Ti da me sad pitaš, Zlatko Horvat, ja bih rekao, pa igra u Zagrebu sigurno. Da. A ne igra u Zagrebu. Kad mi kažeš ko je kapetan Dinama, ja znam da je to Adrian Ademi, ali dalje i da, ko još igra? Aha, Livaković na golu, trećega Gvardiol, treći i četvrti Stanem. A nekada su ljudi, djeca znali
15 igrača u svim selekcijama, u prvim momčadima, znao si ko su predsjednici, a ti, tebi je trebalo doslovce dve minute da nazoveš tajnika kluba da bilo koju informaciju dobiš. Sada se teško dođeš do tajništva, teško dođeš do bilo kakve informacije. Web stranice klubova su različite, to je dakle moderna metoda komunikacije, web, pa neko, podaci su nisu ažurirani i tako dalje. Znači to sve utječe na popularnost i na nekakvu sliku o sportu. Mornar se jedva drži kraj sa krajem, recimo u Splitu, a ima odličnu web stranicu. A znaš ko ažurira stranice? Treneri, koji su pokretači ljubavi u tom klubu. Jel? Mi isto u mladosti imamo web stranicu koja zna često biti neažurirana, pa onda ja onda se malo, nije da se ne ljutim, nego kažem ljudi, pa dajte malo, zadnji rezultat je, ne znam, bio prije dva mjeseca, dajte nešto, nešto zainteresiraj narod da ipak malo prati. A za to sve treba novaca i financijskih sredstava. Apsolutno, ali nevjerojatno je da unatoč svim tim problemima, unatoč činjenici da osim dva kluba nemamo nekog konkurenta koji bi se tu eventualno mogao umiješati. Jedno vrijeme bilo je Riječko Primorje, sad zadnjih godina praktički finala hrvatskog prvenstva konstantno igraju isključivo Jug i Mladost. Da unatoč tome imamo i europske vaterpolske finaliste i prvake, što opet većinom jesu Jug i Mladost. Jug u ovo novije vrijeme, Mladost je bila 90. godina puno uspješnija, ali u svemu tome reprezentativni vaterpolo uvijek uspije iznjedriti igrača iz tog hrvatskog podneblja, a da na kraju bude na nevjerojatno visokoj razini. Kako je to uopće moguće? To je tradicija. To je tradicija i to je kvaliteta koju svaki klub nosi kroz povijest. Ja ću vam na ovo pitanje odgovoriti. Da se svi igrači vrate u svoje klubove koji su počeli igrati svojim domicilnim klubovima. Pa kad bi dva braća Vrlić iz Mladosti se vratila u Primorje, kad bi Ante Vukičević iz Francuske se vratio u Mladost, i sad da ne nabrajam sva imena, da Josip Pavić nije savjetnik ministrice turizma i sporta, nego da je predsjednik Jadrana, pitao bi ja tebe da li bi to bilo na nekom većem nivou. Ono što me veseli što se tiče kvalitete i zašto smo najbolji, veseli me da je Sandro Sukno dobio mjesto trenera, nažalost u Kotoru, a ne u svom Dubrovniku. Ne ulazim u detalje, ali je Sandro Sukno jedna velika budućnost u tom trenerskom smislu. To je nevjerojatno koliko taj dečko ima ljubavi i koliko on živi taj vaterpolo. To ja nisam vidio kod nikoga. To ne postoji. Zato je bio najbolji. Jel? I kolika je u svim nekim drugim klubovima koji vi koji pratite sport ni ne znate koliko ljubavi ima recimo nekim malim sredinama. Kao što su recimo na Braču ili na Lošinju ili na toj istoj Korčuli. Ja kad dođem recimo u Stari Grad na Hvaru gdje ljetujem, pa kad vidim svako popodne bazen je pun djece. To je prekrasno. Sve zbog jednog dečka koji je tamo veliki zanesenjak, koji je zaljubljen u taj vaterpolo i daje sve od sebe. I ja mu svaki put kažem svaka ti čast, koliko je ljubavi daješ. I možda će jednog dana to neko dijete doći do Jadrana pa do reprezentacije i do najvećeg uspjeha. Te male sredine su nekad bile pokretač ovih većih klubova. Pa tako je, u povijesti se zna da koliko je tih Dalmatinaca, možemo reći, išlo prema Zagrebu, puno manje iz Zagreba prema moru. Jedan od njih je bio Damir Čolman, Štef Jerković je bio drugi, Niko Krančar treći i moja malenkost četvrti.
Dakle, kad smo kod svega toga, jasno je da Sandro Sukno će sigurno nedostajati svojom magijom i svojim znanjem u samom bazenu hrvatskoj reprezentaciji, a mogao još jako, jako puno toga dati. Jako puno. Međutim, nema nikakve sumnje da, kao što ste rekli, se priprema u trenerskim vodama za nešto jako veliko, možda čak i za jednog od budućih izbornika hrvatske reprezentacije, koja će biti 2022. ako se nešto zbog korone nije promijenilo sad ozbiljnije. U Splitu domaćin novog europskog prvenstva. Na europskim prvenstvima imamo do sada jedno zlato. To je zlato iz 2010. Tada je domaćin Hrvatska Zagreb. Kako je stanje u Splitu? Radi li se na tome? Je li se već počelo sve to skupa pripremati, organizirati, ako postoji još dvije godine do cijelog spektakla? Pa naravno da se održavaju sastanci redovito na izvršni direktor Perica Bukić, naravno sa predsjednikom koji inače iz Splita održavaju, siguran sam, već sastanke sa gradom i naravno da je tu uključeno sasvim sigurno Ministarstvo turizma i sporta kao i Hrvatski olimpijski odbor. Ipak je to, će biti veliko natjecanje i ono što ja ne sumnjam, a to je da će biti odlično organizirano. Ono što me posebno veseli da će Split dobiti jedan bazen koji će se nakon što će on biti trenutačno montiran u Spaladium Areni, jel? To su dva bazena, jedan za igranje, jedan za zagrijavanje, oni će biti demontirani i prenešeni na nekakvu novu lokaciju. Dakle, Split će dobiti još jedan vanjski bazen, a siguran sam da će atmosfera u Spaladium Areni, koja je specifična, baš specifična, pošto je, su puno, puno su onako tribine ko bliže se terenu. Bliže terenu, da će biti sasvim sigurno ispunjene do zadnje stolice, kao što se kaže kad igra Hrvatska. A ne samo to, nego i ovo čime se ja danas bavim, a to je u turističkom smislu, cijela taj prostor će dobiti na značaju kao i sportska destinacija. Vjerujem da će momčadi biti smještene možda i u Šibeniku, možda ili u smještaju u Šibeniku imaš mogućnost treniranja nekom Trogiru, možda i na Korčuli, jel? Gdje je relativno brzo će se moći prebaciti do Splita, ali gledam, uz tu turističku destinaciju Split će opet postati na svjetskoj karti turistička i sportska destinacija i za organizaciju jednog tako velikog zahtjevnog natjecanja kao što je Europsko prvenstvo. Da, do tada nadamo se da će se razriješiti i sve ovo što je loše vezano s pandemijom koronavirusa, nema razloga da traje toliko dugo i svi se već veselimo zapravo toj atmosferi koju će sigurno uvijek temperamentni Splićani napraviti, jer su je radili i na futsalu, na malom nogometu prije nekoliko godina, radili su i na rukometu tijekom svjetskog prvenstva za koji je dvorana izgrađena. Jednako tako očekuju nas i kvalifikacije reprezentacije u košarci na istom mjestu. Da. Nema sumnje da će biti. Nadamo se da će upravo evo sport još jedanput pod pomoći jednoj Spaladium Areni, jednom gradu Splitu, cijeloj regiji, da završe tu Spaladium Arenu, da stvarno postane jedan prekrasni objekat. Što u biti je, ili na prekrasnoj lokaciji, ali nažalost on jedan dio, mislim, sjeverni nije još završen. Pa evo, iskoristit ćemo priliku nekako opet suradnja košarke i vaterpola da se ta Spaladium Arena završi, da zablješće onako kao što bi trebalo. Da, u najljepšem svjetlu. Za kraj imam samo još jedno pitanje. Vaša karijera, najdraži trenutak, odnosno najdraži klub, najdraža atmosfera koju ste prošli tijekom igračke karijere i planirate li se ubaciti nekada u budućnosti i ozbiljnije u trenerske vode? Što se tiče tih nekih najljepših sportskih trenutaka, stvarno je bilo jako, jako, jako puno. Možda jedan od najljepših mojih sportskih trenutaka je osvajanje onoga prvoga kupa prvaka nakon dugo, dugo godina mladosti, ono finale sa Špandovom u Zagrebu, gdje je bazen bio prepun, nikad puniji bazen mladosti. Jedna prekrasna godina, jedna prekrasna momčad mladosti tada sa pokojnim trenerom Duškom Antunovićem, igrači koji, kako da vam kažem, da nikoga ne uvrijedim, nisu bili najbolji,
ali su bili najbolji klubski igrači ikada. I zato je mladost tada osvajala i te godine, sljedeće godine. Jer sam pojedinac ne može ništa. Pojedinac je jak koliko jaka momčad i momčad je jaka koliko imaš kvalitetne pojedince. Ja sam imao sreću da sam tada dao 5 zgoditaka i taj zadnji odlučujući i to je nešto što ti je ostalo onako u velikom usjećanju. Ali bila utakmica, osvajao sam ja recimo i kupova za Peskaru, a da ne govorim o prvom trofeju uopće u povijesti Hrvatske države, osvajanje Lige prvaka za Jadran, igrali smo kao domaćini u Trstu, tog nevjerojatnog veselja i te južnjačkog duha grada Splita u Trstu, to je nevjerojatno, to je nešto što se pamti, naravno i doček poslije u Splitu isto tako. Prema tome, to su nekakvi, kažem, uspjesi, sjećanja koja naviru, ali volio bi da stvarno ti novi trofeji, te nove pobjede budu i budućnosti. Ne samo vaterpolo, nego svim ostalim sportovima. I rukomet je bio nekad prvak Europe, da ne govorimo o košarci, o Splitu i o Ciboni. Veseli me jako što recimo, možda to netko ne dijeli moje mišljenje, ali nogomet nam se polako diže. Teško da ćemo imati opet pobjednike Lige prvaka ili Europskog kupa, ali je kvaliteta nogometa u Hrvatskoj se jako, jako puno diže, a to je upravo taj utjecaj i sportskih rezultata koji su bili, dakle, od srebrne medalje na svjetskom prvenstvu i do ulaganja u infrastrukturu. Jel? I to je važno da stvarno, ne Zagreb, nego Zagrebu stvarno treba jedan pravi stadion za vas novinare, za nas gledatelje, za igrače, za suce koji dolaze cijelog svijeta, da bude ugodno bavljenje sportom, a sport je ogroman. Trenerski posao za budućnost? Bio sam, uživao sam, sad ste me pitali jedno pitanje, da me, to mi je onaka najveća rana, ali pratim i dajem neke savjete ljudima oko sebe i imam puno, hvala Bogu, imam puno prijatelja koji su treneri i ne zavidim im, da pače, jako sam sretan kad vidim da uspiju i da osvajaju, a jedan od njih je Zoran Bajić, trener mladosti koji je evo osvojio neke trofeje nakon dugo dugo godina i želim mu da ove godine osvoji one najdraže, to je naslov prvaka Hrvatske. Da, i mi i vama prije svega želimo sve najbolje, da vas više ne tresu i potresi kao ni sve nas skupa, da ovaj nezgodan period bude iza nas i da se opet nakon olimpijskih igara i Eura u Splitu veselimo još pokoji puta, pa bilo u vezi s tim ili ne. Samo vi zovite, slobodno vi, možemo se mi čuti, nije uopće problem. Sad imamo odobrenje i neka gledatelji znaju da će biti još prilike. I sjetite se me za one kviz, ove godine sam morao odbiti. Ove godine sam morao odbiti zbog nekih zdravstvenih problema, ali Da se okušam i u tom prekrasnom natjecanju. Može, to ćemo kolegi Krešimiru Karačiću reći. Dosta je obranio čast vaterpola Josip Pavić. Tako da ne, Josip Pavić je baš je onako iznenadio i mene samoga. Da, veliko vam hvala gospodine Šimac na gostu. Hvala vama, lijepi pozdrav svim vašim gledateljima. Poštovani gledatelji, to bi bilo to za ovaj podcast. Nadam se da ste uživali. Do sljedeće prilike, lijep pozdrav.